održali smo skupove radnika, održali smo, znači, gdje smo upoznali radnike sa umanjenjima prava, radnici su revoltirani, radnici su zgroženi. Upoznali smo nadzorni odbor, daleko od proizvodnje. Oni i dalje daju podršku ovoj upravi. A ovu upravu čini predstavnik, možete provjeriti, ovaj gospodin Gordan Kolak. On je predsjednik uprave. Vidimo da je u HDZ-u i vodi odbor za nacionalnu sigurnost. Vidimo da je bio i savjetnik predsjednice, da li još uvijek. Pa pitam ja ovaj predsjednicu i vladu i HDZ, da li moramo mi dolaziti pred predsjedničke dvore, da li moramo mi dolaziti pred zgradu HDZ-a? Tko to nas vodi? Zašto je gospodin Kolak došao? Da li je njegova stručnost i kompetentnost da vodi ovakvu tvrtku? Mi ne vidimo baš tu prostora. Tako da mi postavljamo pitanja. Voli bi da vi postavite pitanje. I kolika je njegova plaća? Ja ne mogu govoriti, znači, zato što sam član nadzornog odbora, ali pitajte ga vi. Možda i to, ali ja volio da vi postavite pitanje gospodinu Kolaku. Da li je to već otišao u tečaj? Da li je to već urušeno? Da li je on došao spašavati nekoga? Ko je sve te godine radio oko dalekovoda? Kako se dalekovod privatizirao? I pozdravio gospodina Kolakušića kojeg sam uvijek cijenio i bili smo, znači, u predstečajnoj i rekao sam da jedini čovjek koji je zastupao ovaj ispravan stav. Mislim da se u Hrvatskoj svi kunu u proizvodnju, a mi smo proizvodna tvrtka, ali na ovaj način ona se uništava, ona se urušava. Put nam je već zacrtan, mi smo u jednom tunelu koje nema nazad, samo možemo ići naprijed. Tako ovim putem pozivam i vladu i sve institucije da rade svoj posao, da štite radnika, ali posebno institucije da štite radnika, jer bez radnika ova zemlja će biti uništena. Ne možemo bez radnika. Poštivati ove ljude. Evo tu ja imam svoje radnike. I ja sam radnik i u pogonu radim. Znači, koliko se prema njima odnosimo kao, ko ste vidi, radnici. Ja sam išao u školu, ja znam sve, ja mogu imati na desetke tisuća kuna, a vi, vam je previše i to.